na što je Bulić šutnuo, pa iznala sav prljav veš iz kreveta. Imam zabranu. Fanovi molili Jacu da je pusti iz kuće. Objavljene sve prepiske. Grupa izigrane lavice, nekadašnja podrška Ane Ćurčić, nastavila je da raskrinkava drugoplasiranu takmičarku zadruge šest na Instagramu. Nakon prepiski gdje se Ana raspituje o Zvezdanu Slavniću, procurele su i one gdje otvoreno razgovara o Aci Buliću nakon njihovog raskida. Nijedne sekunde nije rekao, ne zanimaš me, nego je rekao da je on uvek tu. Ali otišao je od mene. Ja ga pozvala i ne javlja se. Hm, nema veze, nastavlja Ana. Ana, mogu da ti garantujem da sa ženama nije i da stvarno nema ni jednu šemu, ni kombinaciju, ni ništa, što se tiče žena. Da li mu se diže k, napisala Jana. Stvarno toga nisam pitala, a co, diže li ti se? A zašto nema interesovanje, tantrički, ne kapiram, začudila se Ćurčićeva. Zato što je svu energiju sklonio i usmjerio na posao, u svojoj glavi žene su mu samo loše donele. Aman mora j. To ti je on rekao, nastavila je Ćurčićeva. Ne j, ženo. Šta čekaš više? Ispitaj situaciju, nastavila Jana. Otkačio me. Kako, pitala si? Pitala Jana. Pitala sam ga samo da li se čuo sa tobom, ali to je bilo pre nego što mi kažeš. Posle uopšte nisam pitala, Ma ako se zainatim, neće moći ništa, a blizu sam. Zvao me na rođendan Olivera Mandića da idemo, baš da vidim da li će da mi ispali. Napisala je koja je nastavila, te ponovo je istakla da aca ne može da j. Stranica izigrane lavice izbacila je i prepisku sa Anom, kao i Čučićkinu glasovnu poruku gde ona vređa svoju nekadašnju suparnicu Anđelu Đurečiću i pojašnjava da je nije podržala zato što je Anđela, već jer je bila žrtva nasilja. Ana u glasovnoj poruci priznaje da ima zabranu od Ace Bulića, da mora da ga pita šta će izneti u javnost tokom gostovanja i lajvova. Ova glasovna poruka usnimljena je pre jednog od Aninih gostovanja u emisiji Narod pita. Jao smeće malo crnogorsko ja pružila podršku. Nisam ja njoj pružila podršku, nego bilo koja žena da je žrtva nasilja. Ali to ću u ponedjeljak u narod pita da objasnim. To mora Aca da mi kaže šta da kažem, jer više ne smem ništa dok njega ne pitam što se tiče lajvova i svega. Imam zabranu, govorila Jana. Inače, nedavno su u javnost procurele privatne prepiske, u kojima Bulić raskida sa Anom. On joj je govorio da se ne ljuti, da je tu za nju, da su ga šibale emocije, ali da se one gase. Kako pa je istakao smatra da je to zbog straha ili osjećaja. Ipak izgleda da su uspjeli da nađu zajednički jezik i da se pomire, o čemu svedoči fotografija koju je Ana objavila na društvenoj mreži Instagram. Njih dvoje izašli su na piće sa pobednicom zadruge tri, Ivom Grgurić i još jednom prijateljicom. Ana je ovo podelila na svom storiju. Na fotografiji Aca Grlijanu, zbog čega su mnogi zaključili da je došlo do ljubavnog pomirenja. A fan stranice izigrane lavice nastavila je da raskrinkava Anu. Tako su osvanule i privatne prepiske, gde se ona sa adminkom nekadašnje podrške dopisuje i raspituje o bivšem vambračom suprugu Zvezdanu Slavniću i njegovom ocu Moki Slavniću. Ana je pratila sve intervjue koji su davali, a i ocrnila Slavnića, međutim, to nije sve. Ani na nekadašnja stranica objavila je nove prepiske u kojima im Jana Ana tražila da Aci Buliću traže dozvolu da sa ženskim društvom ode na kratak odmor. Adminka koja se dopisivala sa njom joj je učinila i od Aace tražila dozvolu koju je i dobila. Ana nije bila srećna načinom na koji je njena tadašnja prijateljica to uradila. Pored toga objavljeno je i kako je Ana kovala plan i smišljala idealnu taktiku da od Bulića dobije dozvolu. Aj ga ti pitaj, kao da me iznenadite, glasila Janina poruka. Bez da uvijaš i praviš uvertiru, kaži, šta ti misliš da odem na odmor sa drugaricama, tada i tada? A gde ideš, šta da kažem? Koje mesto? Nema ga na mreži, napisala je adminka sa kojom se Ana čula. Onda je Ćurčićeva dobila sliku hotela i još instrukcija. Anina Adminka je nakon toga Anu obavestila da je od Bulića dobila dozvolu da putuje sa drugaricama, ali se Ćurčićevo i nije dopao način na koji je ona to uradila. Pored svega ovoga Milena Kačavenda otkrilo je da postoji fotografija iz psihijatrijske ustanove koju je poslala Ani Ćurčić, a sa kojom je bivša prijateljica navodno ucenjuje. O tome je otvoreno pričala pred milionima gledalaca, a sada je isplivala i spomenuta fotografija na Twitteru. Postoji jedna fotografija na koju sam se ja šokirala, vezano za period posle mog razvoda. Otišla sam na kliniku koja se bavi bolestima zavisnosti. Slika moja je iz bolnice gde sam bila zbog insomnije i hiperbulimije. Uradili su mi psihoanalizu i rekli da je dobro što sam došla. Završila sam sedam dana psihostabilizaciju. Počela je Milena pa nastavila. Uzima moj selfie iz bolnice gdje imam aparat koji stimuliše mozak da proizvodi hormon sreće. Tu fotografiju ona daje svojim lavicama. Ja sam je zaklela u dva deteta da kada izađe da je odvedem na tu istu psihostabilizaciju, a kada je izašla nije htjela da čuje, da bi meni pretila sa tim fotografijama, rekla je Milena. Ana je imala ozbiljan plan sa Acom Bulićem da pobedi u realitiju, ali su se stvari izmakle kontroli, jer je Milena previše pričala ono što im nije odgovaralo, te su je sklonili sa strane. Marko Đedović tvrdi da je od antifanova bivše žene Zvezdana Slavnića dobio materijal koji će je ogoliti do kostiju i da su mnogi razgovori dve kume bili snimani sve vreme, kao i da će se uskoro pokazati šta je zapravo istina.